Okolice uskoro neće više morati radi fizikalne medicine i rehabilitacije ili na specijalističke preglede putovati u Osijek, Našice ili Viroviticu. Do kraja će godine biti završeni građevinski radovi na novoj zgradi službe za fizikalnu medicinu i specijalističke ambulante Doma zdravlja u Donjem Miholjcu. Mi smatramo u biti da možemo organizirati taj posao na primarnom nivou zdravstvene zaštite i smatram da zdravstvena zaštita može biti dostupnija i napravljena u biti na jedan određeni kvalitetni način. Tu će između ostaloga biti medicina rada te internistička, psihijatrijska i kardiološka ambulanta, a plan je otvoriti i kiruršku ordinaciju s gipsarnicom. Moram napomenuti da je Dom zdravlja Donji Miholjac podnio zahtjev Ministarstvu zdravstva i socijalne skrbi da direktno ugovaramo ovaj vid određene usluge, jer smatramo da taj način možemo podići jednu određenu kvalitetu. Nadam se na dobrobit svih građana Donjeg Miholjca. Investicija je Osječko-baranjske županije vrijedna ukupno 7 milijuna kuna, a objekt će na usluzi građanima biti od lipnja sljedeće godine.